Svih vas, pravovjernih kršćana, neka se spomene Gospod Bog u kraljevstvu svome, svakda, sada i vazda, i u vijeke vjekova. Svetoga sveopćeg prvosvećenika našega Franje Pape Rimskoga i metropolita Josipa, bogoljubnoga biskupa Stefana, svega svećeničkog i đakonskog i monaškog staleža, slavnih nezaboravnih utemeljitelja i dobročinitelja ovoga svetoga hrama, kristoljubivoga našega naroda, naše domovine, pretpostavljeni vlasti naše i sve vojske, vas i svih pravovjernih kršćana, nek se spomene Gospod Bog u carstvo svome, svakda, sada i vazda, i u vijeke vjekova.